Kako gledate ovu odluku Vrhovnog suda vezano za švicarske franke i pobjeda banaka? Kako kažu? Sram me. Sram me kao pravnika. Sram me kao pravnika koji je završio iste škole kao 13 sudaca Vrhovnog suda koji su digli odluku, koji su digli ruku za takvu odluku. Dakle, kao pravniku mi je nevjerojatno da netko može utvrditi da su banke protuzakonito uzimale novac, ali da ne moraju vratiti taj novac koji su protuzakonito uzele, nego samo kamate koje su na njega naplaćivale. To ide protiv temeljne logike. Ako si nešto protuzakonito uzeo, onda to moraš vratiti. Ili si protuzakonito uzeo, ili nisi. Nema sredine. Ili je novac ukraden, ili nije. Ako je novac ukraden, onda mora biti vraćen. Ja polažem još mrvicu, minimuma nade, u evidenciju sudske prakse Vrhovnog suda, da to vrati na popravni ispit sucima iz građanskog odjela. A ako to evidencija sudske prakse ne napravi, onda nam ostaje još ufati se nešto malo u Ustavni sud, a nešto malo više u Europski sud za ljudska prava, koji je uostalom prije nekoliko dana i stao na stranu hrvatskih građana u sukobu sa bankama, kada je potvrdio onu odluku o kamatama. SDP-ova vlada je od 2012. do 2015. donijela niz mjera koje su pomogle dužnicima. Od izmjena zakona prije svega o potrošačkom kreditiranju, koji je regulirao pitanje promjenjivih kamatnih stopa, koji i dan danas štiti hrvatske građane od prevelikog rasta kamata, i dan danas, zahvaljujući tim promjenama, kamate još uvijek ne divljaju, kao što u nekim zemljama, primjerice prije sam spomenuo SAD, i drugo, 2015. kroz odluku o konverziji. Zaštitili smo i pomogli hrvatskim građanima. Vrhovni sud ih je jučer ostavio na cjedilu. Nadam se, kao što sam rekao, još zericu, još nešto malo u evidenciju sudske prakse Vrhovnog suda, a onda nešto malo više u Ustavni sud, ali najviše u Europski sud za ljudska prava, koji je već jednom u takvoj situaciji stao na stranu građana i presudio protiv banaka koje su ih nezakonito derale.